U srcu Slavonije, u Feričancima, nalazi se vinarija koja želi biti najbolja u onome što radi. Eno Sofija je kreirala dva nova vina, Trs No. 5 i Mata Ruž. No kako ih približiti mladima, kako ih upoznati i educirati o vinima? Slušanje glazbe može pojačati užitak u vinu. Zato smo pozvali Pocket Palmu da sklada melodiju isključivo za Trs No. 5. Dovoljno je aktivirati Eno Sofija app, preći kamerom preko etikete i glazba počinje. Kako bi ih naučili da je svaka boja roze vina vezana uz određenu regiju u svijetu, Mata Ruž donosi digitalno putovanje kroz vinske regije. Eno Sofija je tako postala prvi hrvatski proizvođač vina koji koristi AR tehnologiju. Priča tu nestaje. Priču smo pretočili na Instagram, gdje Grid priča priču o vinima. Nakon svega ovoga, čaša vina više nikad neće biti samo čaša vina.